molit ću vas također da na poseban način i naravno uz osobitu zahvalu pozdravimo i našeg današnjeg posebnog gosta, politologa, povjesničara, prevoditelja, suradnika našeg fakulteta i izvanrednog profesora na Fakultetu političkih znanosti u Zagrebu, profesora doktora Borisa Havela. Na samome početku svoje riječi dobrodošlice i pozdrave uputit će nam i rektor Mostarskog sveučilišta, profesor dr. Zoran Tomić. Hvala lijepo. Poštovani gradonačelniče grada Mostara, doktore Mario Kordiću, ne samo da vas pozdravljam, nego i zahvaljujem što niste prvi put na proslavi Dana Europe na sveučilištu u Mostaru. Dakako da se podrazumijeva da gradonačelnik jednog važnog, velikog, značajnog grada kao što je Mostar može ovakav dan obilježiti na više načina, na više mjesta, s više pristupa, ali kada da čast sveučilištu u Mostaru da to zajednički uradimo, da to zaslužuje posebne pohvale i posebne pozdrave i hvala vam, gospodine gradonačelniče. Dragi Ernest je naš prijatelj, predstavnik veleposlanstva Izraela, države Izrael u Bosni i Hercegovini, s nama surađuje i pozdravljam vas osobno s imenom, dajući na znanja koliko zajedno radimo na onome što nas približava, što su vrijednosti Europe koje danas slavimo. Naravno i gospođu Kraljević, Marina, Zdenka, Damira, sve naše prijatelje koji su uvijek s nama ovdje kada obilježavamo vrijednosne datume, vrijednosti i koji jednostavno žive sa sveučilištem u Mostaru. Dragi prorektori, pomoćnici, dekani, studenti, a napose, dragi dekane Barbariću, u zahvalnost za ovakav divan dan koji nije krenuo proslava Dana Europe jučer, danas, nego je krenula i jučer i nastavit će se. I s te strane Filozofski fakultet još jedan put pokazuje da ima osjećaj za one vrijednosti koje pripadaju ovom društvu i koje treba njegovati. Svi vi skupa ovdje, posebno studenti, naši prijatelji iz drugih institucija grada Mostara, županije, Federacije Bosne i Hercegovine, dobrodošli na sveučilište u Mostaru i svima vama i nama čestitam Dan Europe. Dan kada slavimo mir, pobjedu nad zlom zvanom fašizam, kada slavimo različitost, uključivost, kada na neki način obilježavamo neviđen projekt u povijesti civilizacije, projekt Europske unije kojem i mi kao zemlja Bosna i Hercegovina težimo. Danas smo ovdje kako bismo zajedno proslavili i obilježili taj dan i to predstavljanjem jedinstvene knjige naslova Izrael, narod u danu rođen, autora profesora doktora znanosti Borisa Havela i sad pozdravlja na poseban način našeg dragog prijatelja, suradnika, profesora, eruditu, Borisa Havela, osobu koja je napisala knjigu koja je u Republici Hrvatskoj dobila državnu nagradu na znanost. Ja sam je ponio ovdje, to nije iz ovog kontingenta filozofskog, puno ranije je kupljena i nabavljena i čitam je i mogu reći da je to jedan fascinantan istraživački rad i jedno veliko djelo koje će nam poslužiti da bolje razumijemo prostor o kojem se piše. Ako se netko pita, pa dobro, kakva je poveznica između Dana Europe i knjige u Izraelu, odgovor je poveznica je puno. Mnoge od njih naći ćemo upravo u ovoj jedinstvenoj knjizi. Jer zaista zamislimo na trenutak što bi Europa bila bez židovskog naroda i domovine tog naroda, države Izrael. Kako bi uopće bila naša umjetnost, naša filozofija, naša znanost, inovacije, tehnologije, obrazovanje i ne 300 točaka. Nažalost, postoji i oni glasovi koji to ne razumiju. Uvijek je tako u društvu. Koji idu posve drugim putem, a to je put antisemitizma.
To je isti onaj put kojeg smo vidjeli 30. i 40. godina prošlog stoljeća, a koji danas poput aveti izlazi na površinu čak i u našu Europi koju danas slavimo. Svjesni takvih opasnosti na sveučilištu u Mostaru jednoglasno smo usvojili definiciju antisemitizma, čime smo postali prva visoko obrazovana institucija u Bosni i Hercegovini koja je to učinila. I ne samo da smo to učinili, nego smo potaknuli rektorski zbor Bosne i Hercegovine da na naš prijedlog usvoji istu definiciju što je učinio. Također pokrenuli smo izborni, mi ga nazivamo C kolegij, to je kolegij koga mogu slušati svi studenti sveučilišta u Mostaru, a koji je posvećen holokaustu i on je na razini sveučilišta, a po programu Međunarodnog saveza za sjećanje na holokaust. Upravo je profesor Havel jučer u sklopu tog kolegija na Filozofskom fakultetu održao izvrsno predavanje i kako sam čuo i saznao, bilo je jako posvećeno, a koliko znam, održat će se i sutra još jedno. I s te strane otvorili smo kolegij i profesore, hvala vam iskreno što ste dali značajan doprinos našem pogledu na bolji svijet. A kada smo kod Međunarodnog saveza za sjećanje na holokaust, digresija, sveučilište u Mostaru, rektor je prvi put dobio poziv da sudjeluje na danju sjećanja početkom 11. mjeseca koje će se održati u Auschwitzu. Dakle, naš pogled na stvarno svijet je prepoznat, vidljiv ne samo ovdje, nego i puno, puno šire u svjetskim razmjerima. Dakle, upravo je profesor Havel otvorio ovaj kolegij i na takav način zajedno s nama implementirao naš jedan od pristupa borbe protiv antisemitizma. I predstavljanje ove knjige ide upravo u tom smjeru, ali ne samo u tom. To je najmanje što možemo učiniti. Strateški je važno da se iz Bosne i Hercegovine čuje danas i taj glas. Završit ću ovo obraćanje jednim citatom iz knjige Nad knjigama, kojeg sam već jedan put upotrijebio, ali je taj citat u svjetlu onoga što se danas događa u Erc Izraelu toliko aktualan i snažan da ga jednostavno vrijedno je ponoviti. Svemu ima vrijeme i svakom poslu pod nebom ima vrijeme. Ima vrijeme kada se rađa i vrijeme kada se umire. Vrijeme plaču i vrijeme smijehu. Vrijeme kada se ljubi i vrijeme kada se mrzi. Vrijeme ratu i vrijeme miru. Dragi prijatelji, kada gledamo slike s Bliskog istoka, vidimo da je nažalost došlo vrijeme rata. Ali siguran sam da svi mi ovdje zajedno sanjamo vrijeme mira, kako u prijateljskom Izraelu, tako i u Ukrajini i svakom dijelu svijeta, bez obzira o kojem je riječ. Mir i dobro, to je ono što nam treba, što nas spaja, što je naša vrijednost. Hvala vam i živjeli. Evo, uz ostale pozitivne poruke, rektor je istaknuo da su poveznice između Izraela, Dana Europe, ali i našega sveučilišta vrlo očite, intenzivne i nadamo se da će u tome smislu i jačati. A s nama nije danas mogla biti veleposlanica države Izraelu BiH, njena ekscelencija Galit Peleg, ali javit će se video porukom koju ćemo sada pogledati. Na taj način ona je istaknula svoju podršku. Dobro jutro. Dear friends, I regret that I cannot be with you this morning, but I want to congratulate you for this event. As you know, in the last 7 months, Israel has been facing a very challenging time. On 7th of October, the Jewish state was attacked in a horrible massacre that we didn't experience since the Holocaust, the most horrible one. And since then, we are at war against evil terror forces, and we are trying to conduct it in the most
I would say, humanitarian way as much as you can refer to a war. And we have hostages that are still in Gaza, and we are praying for their good health and that they will come back very soon. I think that this time, this day is exactly very suitable for discussing Israel issues. We are just between Memorial Day to the Holocaust that we marked on 6th of May, and on Monday, next Monday, we are commemorating the fallen soldiers and the victims of terror. And between these two Memorial Day, we are mourning our dead, but we also remember that we have to keep on going and not let terror win. And therefore, the next day of Memorial Day, we celebrate our Independence Day. And if we're talking about a nation born in one day, I think this is in a nutshell the DNA of Israel. We mourn and we remember those who sacrificed their lives so that we will have a thriving and successful country, which is the future of the Jewish people. So I want to congratulate Professor Havel for your book, and to thank you for standing with Israel, and best regards for our ambassador in Zagreb, Gary Cohen. And I want to congratulate also Professor Babarich and Professor Tomic for your friendship. I know this is a very challenging time also to be such good friends with Israel in everywhere actually in the world, and especially in campuses. And I think that we can be strong thanks to friends like you. So I wish you a successful day, and I'm looking forward to visit your beautiful city and to visit your university. And thank you very much again, and congratulations. Evo, kako smo imali priliku čuti, njena ekscelencija Galit Peleg istaknula je i svoje čestitke i koliko ovaj događaj danas smatra prikladnim, osobito u odnosu na recentnija teška događanja, ali evo iskoristit ćemo i njene poruke nade i želje za poboljšanjem uz još jednu glazbenu točku kao uvertiru u središnji dio našega programa. Još jednom, Ante Slišković na violini odsvirat će temu iz filma Schindlerova lista.
Hvala Anti Sliškoviću. Kako vidimo, oba glazbena broja danas su na neki način simbolički nagovijestila program koji slijedi. Kako je spomenuto, to je obilježavanje Dana Europe kao Dana mira i jedinstva koji nam je toliko potreban, a s druge strane, upravo zahvaljujući našem najavljenom gostu, profesoru doktoru Borisu Havelu, očekuje nas i rasprava o vrlo aktualnoj temi o kojoj možda baš danas više nego ikad toliko potrebno govoriti. Naravno, spomenut ćemo i da je svojevrsni motiv, odnosno poticaj za baš ovakvu temu i knjiga profesora doktora Borisa Havela, koju danas s velikim zadovoljstvom predstavljamo na sveučilišnoj televiziji, na našem sveučilištu. Izrael, narod u danu rođen, to je prva knjiga od planirane trilogije o povijesti izraelskog naroda. Evo, spomenuo je rektor zaista kapitalno znanstveno djelo gdje je profesor dr. Havel na 1000 stranica opisao razdoblje od Abrahama do Bar Kobe, a važnost ove knjige također je spomenuto, prepoznalo je i Hrvatsko ministarstvo znanosti i obrazovanja, te je profesoru doktoru Borisu Havelu dodijelilo i državnu nagradu za znanost. Ja ću stoga prepustiti daljnji dio ovoga programa profesoru doktoru Havelu, zatim dekanu Filozofskog fakulteta profesoru doktoru Draženu Barbariću i moderatoru profesoru doktoru Miroslavu Vasilju. Gospodo, izvolite. Kolegice Laco, hvala vam. Lijep pozdrav svima. Gospodo, dobar dan. Dobar dan. Hajdemo na početku napraviti jednu malu poveznicu. Rektor je načeo tu temu. Dan Europe, ono što danas obilježavamo, i knjiga o Izraelu. Kakva je konekcija tu? Možete li vi početi, profesore Havel? Poveznica je svakako ta da je Europa poglavito, ne samo uvelike, nego poglavito oblikovana na način na koji je oblikovana zahvaljujući židovskoj kreativnoj misli i duhovnosti. Ona je oblikovala Europu poglavito preko, dakako, kršćanstva. Međutim, nemojmo zaboraviti, i to je sada sve poznatija stvar, budući da je i Biblija sve prisutnija i u hrvatskim domovima, i to ne samo onako na polici kad dođe svećenik blagosloviti kuću na Božić, nego se čita, sam više to vidim. Dakle, kršćanstvo je nastalo kao sljedba unutar židovstva. I sve ono što mi kao kršćani danas baštinimo ne samo kršćansku, nego zapravo judeokršćansku tradiciju. Iz te judeokršćanske tradicije poniknulo je puno toga. Toliko puno da nisam sve stavio ni u ovu knjigu, a kamoli što bi sad mogli reći u ovo, koliko imamo još, samo 2,5 sata, je li tako? Doći ćemo na 3 sata. Ali među tim stvarima koje su bitne i koje su oblikovale modernu Europu jeste znanstvena radoznalost, samokritičnost i kreativnost, recimo. Evo, to je ono što je potaknulo Europljane da počnu istraživati na svim područjima znanosti, umjetnosti i stvore doista civilizaciju kakva nije postojala nikad prije. I ona je toliko bila na blagoslov čitavu stanovništvu, osobito nakon sloma totalitarnih režima, kad su narodi mogli uživati u plodovima znanstvenim, umjetničkim, političkim. I iz Europe se onda taj blagoslov, te blagodati su se onda proširile po cijelom svijetu. I u kontekstu, dakle, toga što Europa danas predstavlja kao nositeljica niza sjajnih i možda najboljih ideja i najboljih sustava političkih, najslobodnijih ikad u povijesti. Naravno, kad kažemo najbolji sustav, poglavito će mnogi misliti na Ameriku, ali to je sve zapravo dio istoga identitetskog i razvojnog procesa. Dakle, tu je baština Židova enormna, gotovo neopisiva. Dakle, nemoguće govoriti o vrijednostima i ljepotama i blagodatima ovoga svijeta u kojima mi danas živimo bez da spomenemo židovski narod. Naravno, druga strana te priče je svakako i to da je u zlu čiji slom danas obilježavamo stradao veliki dio židovskog naroda. Skoro 6 milijuna Židova je ubijeno u holokaustu u Europi. Čuli smo Schindlerovu listu sada. Tako je. I kao što smo čuli, tako je kao što je Schindler, tako su i mnogi drugi potaknuti različitim motivima
pomagali židovskom narodu u tome zlu. Stradali su, dakle, grozan je broj onih koji su stradali. Mogao je biti dakako i veći da nije bilo onih koji su i pomagali. I tu, kad govorimo o onima koji su pomagali, uvijek je naravno bitno istaknuti ime i blaženog Alojzija Stepinca i to doista bez prestanka treba ponavljati. Ali u kontekstu, dakle, završetka rata i shvaćanja koliko je enormno zlo se dogodilo prema jednom nedužnom narodu koji nije sudjelovao, koji nije bio akter ratnih sukoba, valja razumjeti i to da je nakon rata 3 godine kasnije nastala država Izrael. Pokret da se Izrael osnuje je počeo puno prije rata i holokausta i ne treba to nužno povezivati, ali jedna stvar koja je bitna poveznica jeste da je židovski narod nakon holokausta razumio da je jedini način da se takvo što nikad ne ponovi, da ima svoju državu. O tome ćemo malo kasnije, da ne bi otišlo na 3 sata. Profesore Barbarić, za vas isto pitanje. Nekoliko ljudi mi je pitalo, pa dobro, Dan Europe, predstavljate knjigu o Izraelu. Šta? Kakva je poveznica? Pa evo, mislim da je uvelike i rektor je spominjao, profesor Havel je dobrim dijelom konture toga odgovora i dao. Ja ću malo fokusirati. Dakle, ako prihvatimo, što ja osobno smatram i nisam tu posebno pametan, nego prihvaćam literaturu zapadnih autora, da je zapravo Europa strukturirana, odnosno teritorijalno strukturirana kroz koncept modernih nacija država, odnosno nacionalnih država. I da je to nekakva vrsta nomosa, teritorijalne strukture koja se manje više preko toga zapada proširila globalno i da je ta vrsta nacionalnih identiteta jedno možda od najželavijih identiteta koje je ljudski rod ikad izumio. Onda kad iščitavate ovakve knjige zapravo vas frapira količina elemenata, simbolike, pa i modaliteta koji su kasnije ispunjeni drugom simbolikom, koji su ugrađeni u te iste nacionalne identitete. Dakle, mi zapravo baštinimo svatko svoj nacionalni identitet i oni su, kao što bi to Herder rekao, svaki je unikatan u svojoj ljepoti, kao što je svaki cvijet unikatan u svojoj ljepoti. Ali ruku na srce, nismo nešto posebni. Dakle, mi baštinimo iz ove ogromnog bazena judeo-kršćanske tradicije cijeli jedan kostur na koji smo nakalemljivali različite vrste simbolika, partikularne, subjektivne, naravno. I sad smo se izdiferencirali u moderne nacije. Dakle, ne postoji gotovo nijedna iole suvremena nacija na svijetu da nema kakav takav oblik prerađenog mita o izabranom narodu. Bar je ja ne znam. U kakvom takvom obliku i intenzitetu. Iz toga mita je, odnosno motiva je proizlazio mit o iskonskoj slobodi, koji upravo baštini židovski narod do samih svojih temelja. Dakle, nekakav motiv koji je recimo u našoj hrvatskoj varijanti inačici od stoljeća 7. Toliko možemo uvjetno rečeno dobaciti u prošlost. I imamo od stoljeća 7. tu iskonsku slobodu, tu iskonsku ljepotu našeg nacionalnog identiteta koja na kraju krajeva je odabrana, izabrana od Boga, od svjetskog duha, nekakve transcendentalne sile. I svaka generacija ima nekakvu vrstu uputstva, skoro eskatološkog, usudio bi se reći, da nastavi put vlastitih predaka. To nije izumila ni hrvatska nacija, ni srpska, ni bošnjačka, ni poljska, ni brazilska. To je praktički nekakva vrsta sekulariziranih motiva koji se nalaze u ovim tradicijama. A to bi se ja samo dovezao na dotad rečeno. Iščitavanje ovakvih knjiga, mislim, ono je naravno nevjerojatna vrsta kognitivnog bogatstva, saznavanja o židovskom narodu, tradiciji i tako dalje. Ali suštinski to je knjiga za dekodiranje vlastitih identiteta, bar bi se usudio reći. Spomenuli ste Boga, evo jedan citat samo, Humboldtov citat. Kaže ovako, židovska povijest je tako izvanredan fenomen svjetske povijesti i povijesti religije, da mnogi sjajni umovi dvoje može li se ona uopće objasniti pojmovima koji su isključivo ljudski. Vi ste pisali, istraživali desetljećima o ovome. Imate li vi tu dvojbu? Pa imam. Ali da se samo kratko nadovežem na ovo što je kolega rekao, sjajno, taj fenomen izabranog naroda. Dakle, mi kad kažemo izabrani narod, prvo pomislimo na Židove, većina. Naravno,
Starčević, kad je rekao izabrani narod, mislio je Bog i Hrvati. Ja bih volio da je tako, ali nije. Ruku na srce, nije. Zašto su Židovi izabrani narod? Jedan vrlo važan koncept. Dakle, prema judeo-kršćanskom shvaćanju Boga. O Bogu se ne može ništa spoznat metodama koje su primjenjivali primjerice Grci, logikom ili Egipćani, mistikom ili što sve, nego samo objavom. Dakle, kroz objavu shvaćamo tko je Bog. A Bog je iz nekog razloga odlučio objaviti se izraelskom narodu i da onda on to odnese dalje. Zašto je izabrao njih, ne znam, ali vjerujte mi, ne znaju ni oni. Ja kad sam živio u Izraelu, jedna od zabavnijih mojih pitanja s Izraelcima je bila, naravno oni su većinom sekularni, ne čitaju osobito Bibliju, niti ih zanima, oni bi samo da nekako tamo bude red i mir. I mnogim Izraelcima je puno draži, recimo, Tel Aviv, koji ovi religiozni zovu Varšava s palmama, nego Jeruzalem. Ali sad ja njih pitam, ok, znate li vi zašto ste, studente, sad naravno o studentima govorim kad sam bio student davno, zašto ste izabrani narod? Kažu oni meni, naravno nismo studirali teologiju, nego povijest i politologiju. Kažu oni meni ovako, ne znamo, ali nek sad neko drugi malo bude izabran. To je bio dominantni odgovor. Tako da, doista, ta interakcija između duhovnoga i materijalnoga, koji se isprepliče kad se radi o izraelskom, odnosno židovskom narodu, to su de facto sinonimi, je neizbježna. Čak i evo na tragu toga citata prvi premijer Izraela Ben Gurion, koji isto bio sekularan, dakle svi ti rani cionisti, oni su bili ljudi, oni su imali istetoviranog Che Guevaru na junačkoj desnici. Mislim, to je bilo vrlo lijevo, sekularno, marksistički, vrlo. Anakronizam je namjeran. On veli ovako, kaže, u Izraelu ne možete biti realist ako ne vjerujete u čuda. Dakle, nešto s poviješću Izraela postoji što je doista neshvatljivo. E sad, ja u knjizi nisam uopće pisao o tim stvarima, vjerujte mi. Ovo nije knjiga o neshvatljivim, egzotičnim i ezoteričnim temama, dakle nije. Ali sam rado citirao osobito sekularne autore koji bi uočili da u jednom trenutku postoji neki fenomen koji se ne da objasniti čisto. Samo jedan fenomen, ali kratko. Antisemitizam. Antisemitizam počiva na nekoj premisi koja se ne da riječima objasniti. Dakle, mržnja prema židovskom narodu je postojala otkad postoji židovski narod. Prva velika ekspanzija je bila u vrijeme Mojsija, kad je faraon pokušao pobiti novorođenu izraelsku djecu. Međutim, on se dalje provlači kroz cijelu povijest i sjajan autor koji je pisao o antisemitizmu je Josip Flavije. I on sekularan jedan i on se misli šta se ovo događa Židov. Što se ovo događa s nama. Ja sam citirao tu niz židovskih autora, opet nerijetko sekularnih, koji su uočili da u toj mržnji prema židovskom narodu, osim onih uobičajenih ljudskih mržnja, čovjek je često zavidan prema susjedu, prema nekoj naciji, prema ili rasi, ili to su dijelovi naprosto ljudske prirode koja sama po sebi je sklona i dobru i zlu, a često zlo onako se razbukti. Međutim, ta mržnja prema židovskom narodu je puno puta naprosto neshvatljiva. I bez da se zagrebe neki duhovni i otvori neka duhovna tema, religijska tema, je dojam mnogih znanstvenika da se nikad do kraja to pitanje ne odgovoriti. Naravno, kad otvorimo duhovne teme, to je već često izvan društvenih znanosti kojima se mi bavimo, ulazi u teologiju. Ja zagovaram da interdisciplinarnost se uvijek primjenjuje, dakle i u društvenim znanostima treba biti prisutna teologija, treba biti prisutno jezikoslovlje, dakle puno toga treba uzeti u obzir, ali jedan aspekt koji je ne samo teško, nego nemoguće razumjeti bez
bez tog jednog slojevitog pristupa je antisemitizam. Malo ću sad ispremiješati ovaj scenarij, pa ću vama, profesore Barbarić, postaviti pitanje vezano za antisemitizam. Što kada se antisemitizam s ulice prelije u institucije? I imamo li mi danas takvih pojava i u Bosni i Hercegovini? Nažalost imamo i Hamasov napad, teroristički, cijeli ovaj sukob i kuršlus koji je nastao u Gazi je praktički izbacio na površinu da on ipak postoji. Sad ja konkretno ne bi u toj varijaciji antisemitizma govorio, nego o nekakvoj vrsti naše bosansko-hercegovačke inačice. I pokušat ću tu biti koncizan koliko mogu. Dakle, potpuno otvoreno govoreći. Nas, i sad govorim iz perspektive svoga naroda, duboko opterećuje jedno razdoblje povijesti koje je u samom svom državnom ustrojstvu imalo te elemente. I ne treba od toga bježati. Dakle, mislim, na tragu pitanja, mi trebamo kao narod institucionalno preraditi to breme koje nosimo. Dakle, da ono ne bude stalni uteg, stalni kotač privezan oko vrata koji će nas jednostavno gušiti, koji će nas jednostavno u svakom trenutku na neki način opterećivati u političkom, ekonomskom, znanstvenom, svakom mogućem smislu. Primjer, evo ovdje je gradonačelnik i njegov tim. Dakle, ulice grada Mostara u svoj toponimiji, dakle u tom simboličkom krajoliku su imale to breme. I nedavno je riješeno. Dakle, ulice grada Mostara su uvjetno rečeno institucionalno pročišćene. Zamijenjene su te diskutabilni nazivi. Niti jedan jedini prosvjednik se nije pojavio. Niti jedna jedina kolumna, niti jedno novinarsko pero nije reagiralo, odnosno protivilo se tome. Ali s druge strane, što mene još više, opet govorim iz pozicije vlastitog, subjektivnog pripadnosti hrvatskom narodu, što me posebno raduje i radovalo u tom cijelom procesu, ljudima je laknulo. Ljudima je laknulo što nisu više morali osjećati tu vrstu bremena. To znači da je očito vrijeme sazrelo. S druge strane, da opet budemo otvoreni. Ali može li jedno samo potpitanje? Može. Ostanite na kojoj ste. Ako je Mostar imao taj kapacitet da učini taj korak, važan, zaista važan korak, imaju li druge sredine u Bosni i Hercegovini taj unutarnji kapacitet da se izbore s tim? Očito nemaju. Dakle, mi imamo grad koji se diči titulom Europskog Jeruzalema, koji se ne udostoji da na svojoj gradskoj vijećnici projicira izraelsku zastavu povodom 75. godišnjice državnosti. A o ostalim ispadima pravog pravca tog antisemitizma da ne govorim na ovom mjestu. U tom Europskom Jeruzalemu i dan danas postoje ulice pravih pravcati nacističkih kolaboracionista. Ne ustaša samo i pripadnika NDH, nego pravi pravcati kolaboracionista. U određene škole idu djeca koja su nazvana tim avetima prošlosti. Dakle, očito ne. Ali što je tu problem? Problem je sljedeći, što se antisemitizam koristi kao nekakva vrsta ideološke toljage, da se s vremena na vrijeme nekoga opali po glavi. Ono što mene osobno tišti, a vjerujem da većinu Hrvata u Bosni i Hercegovini tišti, ona, usudit ću se reći, idiotski srazmjer, gdje su u jednom trenutku, pogotovo kad su se zahuktali pregovori u Neumu, stavljalo se u istu proporciju zahtjeve Hrvata za legitimnim političkim zastupanjem i prava židovskog naroda da budu kao nacionalna manjina fair i legalno predstavljeni u institucijama Bosne i Hercegovine. To je sumanuta proporcija, ali je očito prolazila u određenoj vrsti i izraelsko veleposlanstvo to prepoznalo. Podval. Apsolutno, jer ljudi kuže raciju, kuže to o čemu se govori. Najbolji vam je na kraju krajeva primjer i lakmus papir gdje testirate. Stvarno takve. Mislim, sad neću imena govoriti. Ali oni koji se diče i židovskim porijeklom ili određenim korijenima ili sklonošću proizraelskim stavovima u Bosni i Hercegovini, svi su listom stali uz poziciju člana predsjedništva koji je za vrijeme terorističkog napada Hamasa taj napad legitimirao lošom situacijom u Gazi. Dakle, svi su listom stali na tu poziciju. Ne treba biti previše pametan i skužiti da u tom trenutku njihova vrsta proizraelskih stavova i njihovo korištenje antisemitizma je upereno, nažalost, u ovom trenutku protiv najmalobrojnijeg konstitutivnog naroda.
Da. Sad ćemo se iz Bosne i Hercegovine prebaciti opet na Bliski istok. Profesor Barbarić je spomenuo Hamas. Vidimo što se događa u ratu Izraela i Hamasa. Što zapravo stoji u povelji Hamasa? Možete li onako kratko? Povelja Hamasa je nastala 1988. godine i u njoj je izrijekom jasno navedeno da je sukob Hamasa, koji je ogranak muslimanskog bratstva, koje je pak i ideološki motivator niza bošnjačkih političkih aktera, od Ali Izetbegovića pa do danas bio u Sarajevu, u jednom dijelu SDA i drugdje. Dakle, u tome dokumentu ogranka muslimanskog bratstva Hamasa piše da je rat sa Izraelom vjerski, da se on ne može riješiti pregovorima, ustupcima, dogovorom, nego se isključivo može riješiti džihadom. I onda je dalje u tome tekstu koji ima nekih 15-20 stranica, možete ga naći jednostavno na internetu u prijevodu na engleski jezik. Između ostaloga je uz takve poruke, na primjer da Izrael samim time što je židovska država prkosi islamu i muslimanima, je kako bi se tome svemu dao jedan dojam i štih kanona islamskoga, citiran je glasoviti stih iz zbirke hadisa koji se nalazi i u Buharijevoj i u Muslimovoj zbirci, koji kaže ovako: neće doći posljednji dani prije nego što muslimani budu ubijali židove, a židovi će se skrivati iza kamenja iz stabala, kamenje iz stabla će govoriti muslimane, evo židova iza mene se sakrio, dođi i ubij ga. Dakle, to je povelja organizacije s kojom Izrael danas je u ratu. Ta je povelja jeziva. Zapravo, vi to čitate, vi ne možete vjerovati da je to nečiji politički program. Ne samo politički, to je i vanjsko-politički, to je identitetski, to je religijski, to je sigurnosni na svaki način. Dakle, jedan tekst koji je duboko bolestan. Taj tekst je postojao sve do 2017. godine kad je Europska unija, koja usput budi rečeno enormne novce šalje u Gazu, od kojih većina ide za oružje, a ne za pomoć bilo kome. I tu su i vaša sredstva iz vaših i mojih poreza koji plaćamo. Hamas je sad stavio neku drugu povelju 2017. u kojoj se više poziva sad na klimatske promjene i na socijalizam i na bratstvo i jedinstvo, ali mislim svi znamo da je to povelja za Ursulu, a da pravi, dakle, stvarna iskonska povelja je ovo. Ja predlažem opet osobito kolegama iz znanstvene zajednice, a opet osobito kolegama koji se bave poviješću, politologijom i osobito sigurnošću. Ljudi, zaguglajte, pronađite taj tekst, pročitajte ga. Promijenit ćete shvaćanje o tome što se zbiva na Bliskom istoku na način koji je realističan. Vrlo je teško u ovom trenutku biti na strani Izraela, s obzirom da smo svi bombardirani slikama koje predstavlja poglavito Al Jazeera, koja je glasnogovornik Hamasa. Upravo su ih Izraelci potjerali iz Izraela. Ali su samo njihove slike raspoložive i mi ih svi gledamo svaki dan. Međutim, valja imati na umu, i vi ste isto spomenuli na početku, rat, odnosno mir je završio kad je ta teroristička organizacija, dakle ta teroristička organizacija koja se poziva na nepomirljivost i na isključivo džihad i nasilje kao jedino rješenje, kad je izvršila napad na izraelska naselja, pobila 1200 uglavnom civila, ciljano ubijala djecu, žene, starce, otimala ljude, odvela, još uvijek ih je preko 130 u Gazi. Dakle, tako je ovo zlo počelo. Izraelci smatraju da je to bio skoro pa drugi holokaust. I u promišljanjima o tome što se danas zbiva, Izrael svakako nije svetac. U ratovima nema svetaca. Rat je jedna grozna stvar koju treba izbjeći gotovo po svaku cijenu i mir je uvijek, čini mi se, podcijenjen dok ga ne izgubimo. Uvijek treba nastojati stvari riješiti dogovorom, pregovorom i ustupcima.
To je upravo ono na što Hamas eksplicitno kaže u svojim teorijskim načelima, da se tako ne može postići ništa, nego isključivo nasiljem. Dakle, ljudi, dobro je znati tko je s druge strane. Ne idealizirati Izrael, ali znati da ono što stoji s druge strane je doista demonsko. Izrael nisu anđeli, ali ovo jesu. Sad bi logično bilo pod pitanje, ali nećemo ići na to, ićemo na pozitivne teme. Kako ćeš onda pregovarati sa terorističkom organizacijom? Mislim, Pa evo, da budem koja iskren, ima takvu deklaraciju i takav program. Ali hoćemo nešto pozitivno sada. Pa ja mislim da ja mogu reći nešto pozitivno i na ovo, pa ako to bude i kontroverzno, ali ja mislim da je način na koji Netanjahu i njegova vlada sad pregovara s Hamasom je dobar način. Dobro. Idemo na Bosnu i Hercegovinu. Što mi ovdje u Bosni i Hercegovini, profesore Barbarić, možemo naučiti, tako da kažemo, države Izrael? Koja su to područja, grane, polja? Što možemo primijeniti? Pa evo, već je dosta toga i spomenuto. Zapravo je fascinantno, dakle, ali zaista fascinantno kada pogledate da u jednom pustinskom krajoliku jedan relativno maleni narod nakon onoga što mu se dogodilo diljem Europe za vrijeme Drugog svjetskog rata dođe i stvori usred oaze pustinju. Zapravo stvori jedno od najrazvijenijih... Pardon, usred pustinju oazu, isprike. Dakle, jedno od najrazvijenijih država na svijetu. Jedno od najprogresivnijih država u svakom smislu društvenih struktura i društvenih zanimanja. I onda se čovjek pita, pa pobogu kako? Je li to taj kod, je li to ta izabranost, je li to ta Božja providnost, ova eskatologija, pa nam ne ide baš tako. To je BDP, jel? I onda upravo u kolumni profesora Vasilja, gdje on iščitava i citira biografiju Šimuna Pereza, gdje on otprilike kaže da su bili bez prirodnih resursa i praktički bili upućeni ni manje ni više na vlastitu kreativnost. I onda je bila egzistencijalna dilema. Ok, sad smo tu, takva je situacija kakva je, ili nam je umrijeti, odnosno da nas nema, ili moramo uspjeti, odnosno razvijati se. U toj egzistencijalnoj dilemi očito taj genetski kod kreativnosti je prevagnuo. Nema što drugo biti i onda se razvija ta oaza u svakom smislu. Ono što se meni čini, ono što je sad opet iz perspektive društvenog znanstvenika, što mi se čini da je izuzetno bitno, a to je taj kriterij izvrsnosti ili koncept izvrsnosti, gdje zapravo u takvoj egzistencijalnoj dilemi kažete na svaku moju društvenu funkciju, odnosno institucionalnu funkciju, trebam staviti onoga koji je zaista najprikladniji za nju. Čini se vrlo jednostavna formula, a zapravo je jako teška. Jako teško. Možda mi tu, recimo, pomoću te formule bi mogli napraviti ogromne uspjehe, ali nam ne ide baš najbolje. Imali smo relativno nedavno ovdje u ovoj prostoriji finskog veleposlanika, nerezidentnog, koji pokriva iz Zagreba. I on je u tom izlaganju također jednog fascinantnog i skoro pa epohalnog uspjeha jednog malog finskog naroda u jednoj opet surovoj geografskoj situaciji uz prijetnju velikog opasnog susjeda i razvili su jedan od da tako kažem, citiranijih, najreferentnijih obrazovnih sustava. I na visokoj razini socioekonomskog prosperiteta, gdje on kaže ni manje ni više, ništa nas nije izvuklo iz siromaštva u kojem su naši, i surovosti u kojoj su naši preci živjeli, osim obrazovanja. Ako išta se od izraelskog i finskog poučka može izvući, pogotovo za male narode koji žive na Bogom danom geografskom prostoru, a to je znanost i obrazovanje. I ovaj kriterij izvrsnosti. U Bosni i Hercegovini ne idemo tim putem. To je, čini mi se, bez obzira na sve apele, bez obzira i visokog obrazovanja, i srednjeg, i osnovnog, ne ide se tim putem što se tiče razina vlasti, što se tiče ulaganja, što se tiče prepoznavanja toga. Slažem se, ali evo, samo da jednu stvar pritegne. Znate kako u klasičnom marksizmu, gdje recimo i Marks i njegovi sudrugovi i partijci kažu, jadna radnička klasa, da bar zna kako stvar stoji, ne bi se ovako ponašao. Mi u ovom trenutku znamo kako stvar stoji, ali se opet ne ponašamo na način kako bi trebalo. Mi imamo, evo kažem, izraelski poučak, imamo finski poučak. Pa zar je moguće da je jedan mali balkanski narod opterećen svim mogućim problemima, od političkih, od ekonomskih možda i ponajmanje u ovom trenutku, nije svjestan da bez obrazovanja i znanosti ga nema.
bez obrazovanja, znanosti, bez ove institucije u kojoj se nalazimo, bez učilišta. Mi smo kulturni privjesak nečemu što se nekad u budućim generacijama zvalo Bosna i Hercegovina. Ako to ne osvijestimo, evo u ovom trenutku u kojem govorimo, onda možda i nismo zaslužili da preživimo kao politički narod. Evo imamo knjige, imamo partnere, imamo poučke, imamo ispruženu ruku, imamo praksu, primjere, pruženu ruku drugih sveučilišta iz Izraela, Finske, pa mislim na nama na kraju krajeva da tu ispruženu ruku prihvatimo. Da. Puno bi tu bilo još pitanja oko tih tema, ali nemamo vremena. Evo dolazimo do kraja. Zadnje možda pitanje, profesore Havel. Kršćanstvo danas i odnos prema židovstvu. Kršćanstvo je tijekom povijesti napravilo puni krug. Dakle, crkva je nastala unutar židovskog konteksta. Svi su rani kršćani bili židovi. Isus je židov, Marija je židovka, Sveti Josip je židov. Svi apostoli su židovi i to po imenima su to židovi. Mi to u Zagrebu kažemo, dakle, svi oni imaju ljuta židovska. Mi bi rekli u Zagrebu, oni su svi ko Hrvati iz Ljubuškog. S iznimkom njih dvojice koji imaju helenistička imena. Andrija i Filip. Dakle, to su dvojica koji su bili, ajmo reći, iz Varaždinskih Toplica iz Pule. Dakle, ovo radi se o jednom vrlo osviješteno židovskom identitetu. Ne samo vjerskom i ne samo da su oni slijedili Isusa kao Mesiju, što su prepoznali u njemu, nego, pazite, kad Isus uskrsnuo, imate u djelima apostolskim, što oni njega prvo pitaju? Prvo ga pitaju političko pitanje. Pitaju ga za koga ćemo glasati. Ne. Pitaju ga, evo, super, uskrsnuo si, sjajno, ajmo sad, hoćeš li sad obnoviti kraljevstvo izraelsko? On kaže, nije rekao neću, nije rekao nikad, nije rekao pogriješili ste sve, mi smo duhovna zajednica, ne. On je rekao, nije na vama da znate dana i časa. Dakle, Djela apostolska, 1. poglavlje, 6. stih. Međutim, u 2. stoljeću poslije Krista većinu u crkvi su činili nežidovi. I ti nežidovi su u 2. stoljeću često bili neuki. I sad kad bi ti neuki nežidovi koji su prihvatili Isusa kao Mesiju, počeli polemizirati sa židovima i rekli im Isus je Mesija, židov kaže, dakle, osim židova u kršćanskoj zajednici, još je puno židova drugih, on kaže nije Mesija. Kršćanin neuki kaže jest, doživio sam ga osobno, o njemu piše u Bibliji. Sad, židov koji zna Bibliju, a većina nežidova su bili nepismeni, još uvijek u to vrijeme, pazite, kaže, ok, pokaži mi gdje to piše, ja znam Bibliju. I u tom trenutku se došlo do potrebe da nežidovi, dakle kršćanski, na neki način obrazlože svoju vjeru, koja je, dakle, istinita. Ja također dijelim vjeru da je Isus Mesija, Spasitelj, Krist, Sin Boga živoga, vjerujem u trojstvo. Pojavila se potreba da se to artikulira u kontekstu židovskog osporavanja i onda se pojavila ideja da su židovi udareni prokletstvom nevjere. I crkva od 2. stoljeća, recimo u djelima, već je prevedeno to na hrvatski, Justina mučenika, ako ste neko od vas čuli, Justin mučenik, naravno kad se tek rodio nije se zvao mučenik. Dijalog s Trifunom je njegova poznata knjiga. Artikuliraju to jedno najprije blago, intelektualno i duhovno neprijateljstvo prema židovima, ali onda ono raste. Ekspanzija dolazi neprijateljstva u vrijeme križarskih ratova, kad dolazi kršćansko nasilje. Ono se smanjuje u vrijeme prosvjetiteljstva, ali novi vrhunac doseže u vrijeme holokausta. Nakon holokausta crkva je razumjela da je odgovornost crkve za holokaust stvarna. Crkva je njegovala povjerenje prema židovskom narodu koje je na neki način onda potaknulo i ohrabrilo antisemite. Antisemiti, dakle, i nacistički, ali i komunistički, nemojmo ni ih zaboraviti, svoje svjetonazore temelje na kršćanskom svjetonazoru, ali i on u njihovoj interpretaciji groteskan i izopačen. Okay.
Dakle, crkva je prepoznala da tu postoji opasnost, postoji odgovornost i počela je mijenjati drastično svoj stav prema Židovima. Ta promjena stava je svoju krunu doživjela tijekom drugog Vatikanskog sabora, kad je u dokumentu Nostra Aetate iz 1965. jasno definirano da su kršćani i Židovi braća, da kršćani nasljeduju objavu i duhovna bogatstva koja su židovska i da nikakvog govora o antižidovstvu i antisemitizmu ne može biti. Međutim, za kraj... Uloga kardinala Šepera. Tako je. Dakle, ko je sad ključna osoba koja je pridonijela da 65. crkva, dakle, artikulirano, i prije toga je bilo puno kršćana koji su imali prijateljski stav prema Židovima, ali sad 65. to postaje dio teorije crkve. Vi danas ako otvorite katekizam crkve, u njoj je o Židovima pisano na najljepši način. Tko je bila osoba koja je potaknula tu promjenu? Ključna osoba za promjenu teorije katoličke crkve prema židovskom narodu je bio Hrvat Šeper, kardinal Šeper, koji je, koliko je meni poznato, prvi, dakle u povijesti pred zborom kardinala 2 godine prije Nostra Aetate tražio da se Židovi artikuliraju ponovno kao Božji narod, što je učinjeno. Ako sad znamo da je Šeper bio prijatelj, da je studirao zajedno sa Stepincem, da se zaključiti da su dijelili vrlo slične stavove o nizu pitanja, pa i o Židovima. Iz konteksta razumijevanja kardinala Šepera se može onda promišljati dalje i o Stepincu. Inače, Šeper je nakon toga postao pročelnikom Kongregacije za nauk vjere. Nakon njega je pročelnik za Kongregaciju za nauk vjere bio kardinal tada Ratzinger, dok nije izabran za papu Benedikta XVI. Ratzinger je nastavio na onome što je Šeper naučavao i govorio i on je doveo do najvećih i najbitnijih i najvažnijih teorija i teoloških artikulacija odnosa Židova i kršćana. Tako da hrvatska uloga, hrvatska pamet, hrvatska duhovnost u ovom procesu je, ljudi, jako, jako podcijenjena i nepoznata. To je zaista jedna važna informacija. I za kraj samo jedno zločesto pitanje. Kad će druga knjiga? A da uzvratim ovako, Miro, a kad će novo izdanje vaše knjige u kojoj ćete dodati... Mi ne predstavljamo sad u kojoj ćete dodati, ali u kojoj nedostaje jedna stvar koju vi sjajno odrađujete. Dakle, još jedan žanr, a to je promocija knjige. Hvala vam, ali vaša knjiga je u fokusu. Kada će druga knjiga? Inzistiram. Moram nazvat žanr. 25. godine ovdje piše, profesore, da će biti. Je li 25. ili... Za sad ne izgleda da će biti 25. 26. Može. Ok. Gospodo, hvala vam. Evo, našalili smo se nekoliko puta da je ovo zaista mogao biti jedan trosatni dijaloški maraton, najmanje, ali s obzirom da imamo vrijeme koje već imamo na raspolaganju, dotaknuli smo se malo i knjige, kao i nekih, kao što ste vidjeli, bremenitih fenomena, kako iz prošlosti, tako i sadašnjosti, ali ostaćemo, kako smo sugerirali, nekako u pozitivnom duhu, možda sa ovim lijepim sintagmama koje je profesor dr. Havel istaknuo o židovskoj kreativnoj misli i duhovnosti koja je utisnuta u same temelje Europe. Nećemo biti zločesti pa pitati kad će nova knjiga, nego ćemo reći da je nestrpljivo čekamo i da ćemo je s radošću ovdje promovirati na našem sveučilištu, možda opet za neku proslavu Dana Europe. Draga publiko, dragi studenti, profesori, dragi naši djelatnici, poštovane dame i gospodo, hvala svima na prisustvu, sretan Dan Europe i srdačan ostatak dana i pozdrav.